i dalje insistirate na referendumu, kako je budućnost Mostovih referendumskih inicijativa? Dakle, zanimljivo je da se malo povlači ta zanimljiva koincidencija između toga da danas Hrvatski sabor upućuje naše dvije referendumske inicijative na ocjenu ustavnosti, a da vlada dan prije toga za subotu, znači najavljuje ukidanje svih mjera. Jasna je njihova namjera, žele ugasiti ovu temu, ali mi to nećemo dopustiti. Dakle, mi ne želimo im dopustiti da ponovno na jesen ili u budućnosti uskraćuju naša temeljna ljudska prava i slobode odlukom dvoje ili troje ljudi kao što smo imali slučaj, i želimo zapravo stvoriti jedan štit nad našom demokracijom da se ljudska prava i slobode mogu na određeno vrijeme uskraćivati najširim mogućim konsenzusom kojeg predviđa Hrvatski sabor, a to je dvotrećinska većina. I zato poručujem hrvatskim građanima, ovo je referendum o budućnosti, ne samo referendum o onome što su nam radili protekle dvije godine, nego referendum da ih zaustavimo, da nam ponovno nešto slično ne naprave. To je moja poruka, naravno sretan sam zbog ukidanja ovih mjera, ali nisam zahvalan, jer nam vraćaju ono što su nam bili oteli, ne daju nam ništa novo. Dakle, vraćaju nam naša ljudska prava i slobode. Referendum za ukidanje Ustavnog suda, je li to nešto što je na stolu, što se razmatra? Mi smo danas u proceduru uputili dva zaključka. Prvi je da se što žurnije raspiše referendum, najkasnije do jeseni 2022. To je prvi zaključak, pozivam sve saborske zastupnike da ga podrže. A drugi zaključak je da ako se ova dva naša pitanja upute na ocjenu ustavnosti Ustavnom sudu, da tražimo izuzeće predsjednika Ustavnog suda, gospodina Miroslava Šeparovića, jer je u jednom intervju za Jutarnji list izjavio da narod na referendumu ne može donijeti novi ustav. To je protuustavna izjava, dakle čovjeka koji je očito nesklon referendumskim inicijativama, i takav čovjek ne može odlučivati hoće li ove naše referendumske inicijative biti proglašene ustavnim ili neustavnim. Kako god inicijativa, ova Mostova inicijativa za